Protojere Stavrofo Ranko Maletić očekuje da će i ove godine biti dosta plivača i da će sve proći u najboljem redu. Sveta liturgija biće služena u 9 časova u hramu Svete Trojice, nakon čega će ulicama grada krenuti litija. U organizacionom odboru očekuju da će se i ove godine prijaviti dosta plivača. Dosadašnje bogojavljinske litije su, hvala Bogu, bile zadovoljavajuće. Sve je prošlo onako kako smo zamislili. Dosta plivača, dosta prisutnog vjernog naroda koji su pratili litiju kako kroz grad, tako i na rijeci Sani. To je bio cilj naš da okupimo što više našeg naroda na jednome mjestu i da obilježimo taj veliki praznik. Milenko Đaković, gradonačelnik Prijedora, rekao je da je ovo jedna od najdostojanstvenijih manifestacija u gradu. Dosadašnje manifestacije su uspješno završene, svi plivači su isplivali, a do sada smo, kako je rekao, imali istog pobjednika u plivanju za časni krst. Ja pozivam vjerne građane koji imaju želju da učestvuju u toj manifestaciji, da se pridruže ovdje, jer zaista ta manifestacija i treba da bude dostojanstvena kako je održana i do sada, a onaj ko bude najuspješniji neka osvoji časni krst i da tu manifestaciju privedemo svojski onako kako treba, dostojanstveno u pravilima kako je to u kanonima pravoslavne crkve i da na zadovoljstvo svih građana ta manifestacija uspije. Igor Suvajac, član organizacionog odbora za bogojavljansko plivanje, rekao je da se kod njega mogu prijaviti svi plivači ili u crkvi. One koji žele učestovati zamolio je da se jave do 18. januara do večernje liturgije. Igor ima iskustvo u bogojavljanskom plivanju, a lično bi volio da plivanje ove godine bude u snijeg. Prošle godine je bio snijeg, nadamo se da će i ove godine biti, pošto je bolje nam je u principu da je vani hladnije, u vodi je toplije. U oči bogojavljanja u crkvi Svete Trojice biće služen moleban kojem će prisustovati svi plivači za časni krst.